Bok svima, ja sam Tino. U posljednjem vodiču smo pokazao sam kako pronaći katastarsku česticu određene adrese putem online servisa katastar.hr. A u ovom vodiču ću vam pokazati kako pronaći vlasnika, odnosno tko je upisan kao vlasnik za određenu katastarsku česticu. Mi smo na primjeru zgrade zemljišta grada Zagreba, ureda, pokazali o kojem broju katastarske čestice se radi. I čim ste pogledali, znači, u toj dodatnom prozoru koji se proširi sa svim informacijama, vi možete vidjeti gore desno podupisane osobe. Tko je upisan kao vlasnik i s kojim udjelom. U našem slučaju je to grad Zagreb 1/1. Ali u osnovnim podacima, kada malo dolje scrollate, imate taj posjedovni list. Odaberete pregledaj. I otvorit će vam se novi prozor. Odnosno dio stranice uređena zemlja.hr. Odaberemo pregledaj PL, odnosno posjedovni list. Upišemo kontrolni broj. Neka to zna biti teško, pa možete više puta pokušati, potvrdi. I kao što vidite, neslužbena kopija prijepisa posjedovnog lista je pred nama. I svakako, obratite pozornost na napomenu, ovaj prijepis posjedovnog lista nije dokaz o vlasništvu na katastarskim česticama upisanim u posjedovnom listu. Nadam se da ste došli do svog posjedovnog lista i ne zaboravite se pretplatiti na učionica.net YouTube kanal i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Bok!